Dobro jutro, ja se nadam da će naše javljanje proći. Evo nas tu uobičajena gužva u Osijeku u ovo jutarnje sate. Prvi dan ovog proljetnog mjeseca nagovještava već početak ljepšega vremena, pa je i sve više građana izvuklo svoje dvotočkaše, sve više biciklista na ulicama. No ne vi sada o prometnoj kulturi i o pravilima u prometu, već vas samo podsjetiti i upozoriti da su vrlo česte krađe bicikala. U Osječko-baranjskoj županiji prošle godine, kaže podatak, ukradeno je 310 bicikala, 187 njih u Osijeku. Kradu se svuda, sa ulica i trgova, ali iz grada, sa stubišta, iz šupa i podruma, pa ih prije svega dobro zavežite za nešto čvrsto. A ako vam ga već ukradu, onda olakšajte potragu. Dakle, dok je još bicikl u vašem vlasništvu, fotografirajte ga, zapišite serijski broj i nekako ga označite kako biste onda olakšali potragu i prepoznavanje. Kao što je više biciklista, statistika kaže i da je sve više vozača. Naime, prošla godina pravi je bum u autoškolama. Povećanje broja onih koji su pristupili vozačkom ispitu prisutno je u cijeloj Hrvatskoj, najviše u Osijeku, čak 18% više. Zagreb je nekih 13% više, Rijeka 4% i Split tek 1%. Ovo povećanje je zapravo, kažu, rezultat baby buma koji se dogodio tamo negdje 1997. i 98. godine, jer je upravo ta generacija stasala do punoljetnosti, pa sad polaže vozački. A do punoljetnosti, znamo dobro, ima puno, puno godina u kojima roditelji skrbe o svojoj djeci. E upravo o djeci i roditeljima danas će biti riječi na završnoj konferenciji europskog projekta, zove se Vizije, volonteri za roditelje i djecu. Održava se u Osijeku i nastojat će pokazati dobre primjere iz prakse, ali i nastojanja kako unaprijediti odnos prema obiteljima u nekim posebnim situacijama. Dakle, riječ je recimo o obiteljima sa više djece kojima prijeti zapravo socijalna isključenost, o majkama ili trudnicama, maloljetnicama, o majkama s invaliditetom i ostalim ugroženim skupinama. O svemu tome više, dakle, danas na završnoj konferenciji Vizija u Osijeku. Mi ćemo se djecom baviti u našem idućem javljanju, a posjetit ćemo Dokicu. Do tada lijep pozdrav. Lijepo je ponekad vratiti se u djetinjstvo i igrati se. Mjesto gdje postoje odlične igre, ali i odlične igračke, je... Dokica! Znači, mi smo sada u Dokici. Pa što se radi u Dokici? U Dokici glumimo, igramo se, stvaramo zajedno jedan prekrasni svijet. Oho, u Dokici imate igračaka? Pa puno, dosta raznih igračaka koje na način pažljivosti očuvamo sa... Dugo godina da vam traju. Da. Uh-huh. A koliko ste dugo godina vi u Dokici? Ha? Otprilike 2 godine. A ti? 200. 2 godine i puno i malo, jer Dokica traje puno, puno više. Dokica traje 5 godina, pa smo mi to nekako došli vam i čestitati rođendan. Zapravo, 5 godina Dokice. 5 godina, ali ja moram reći čak i nešto malo duže. Međutim, 28.2.2011. Dokica je službeno osnovana kao samostalna udruga, a prije toga je djelovala, u naručju Majke Breze, udruge za rad s mladima, koja je potpomagala Dokicu, ja bih rekla, i stvorila. Dokica je okupljalište uistinu djece različitog uzrasta. Za koga ste sve otvorili sva vrata? Dječja osječka kreativna kućica od samih početaka okuplja djecu osnovnoškolske dobi. Međutim, nešto kasnije odlučili smo se na zamolbu naših mama u gradu Osijeku pokrenuti još jedan program Tintilinići, a to je program za predškolsku djecu koja ne pohađaju vrtić. I koliko sad otprilike djece dolazi u Dokicu? Ovako, imamo nekakve redovne aktivnosti i izvanredne. U redovne aktivnosti uključeno je nešto više od 100 djece grada Osijeka. Također moram reći velik odaziv volontera, studenata društveno-humanističkih usmjerenja. Ima ih čak 130 u Dokici. I evo, kao što je sve neobično u Dokici, pa tako ni cipele nisu obične u Dokici, moram pohvaliti jednu našu volonterku, učiteljicu u mirovini, koja je nakon dugo godina rada s djecom u školi priključila
uključila se u Dokici, izradila ovo prekrasno slovo D, ove lutke zajedno rade s djecom, još puno stvari, veliku knjigu o školi. A ono što je najvažnije reći nakon ovih 5 godina da se osjećamo ponosno što smo uspjeli opstati, jer u civilnom sektoru je vrlo teško opstati obzirom da nemamo stalne izvore prihoda. Ja se nadam da će novca biti puno, a upravo je tu s nama gospođa volonterka. Vi ste? Ja sam Tomislava Brajdić. I nakon mirovine još ste odlučili baviti se djecom. Pa da, nije mi bilo dovoljno, pa mislim da još mogu puno toga dati njima i sebi. U prvom redu i sebi, da mi tako uživamo zajedno. Vjerujem da će vam biti lijepo i dalje. Želimo vam još puno, puno veselih rođendana i vjerujem da ćete i vi dalje dolaziti u Dokicu. Jel hoćete? Da! Dobru zabavu vam želim, a svima vama lijep pozdrav!